Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Dominik, a vi gledate Luxury of Croatia u suradnji s Remax agencijom. Danas smo za vas pripremili nešto spektakularno u vrijednosti od 1.8 miliona eura. Ova novo sagrađena, luksuzna i moderna vila od 380 kvadrata, koja se nalazi na zemljištu od 900 kvadrata, ima 5 spavaćih soba, 5 kupovnica plus gostinski WC, infinity pool i pogled od kojeg vam zastaje dah. Prije nego što krenemo s našim obilaskom, dao bi riječ agentu Antoniju. Hvala Dominik. Poštovanje, ja sam Sekareća Antonio, te radim kao agent za nekretnine u Remax u Opatiji. U našoj širokoj ponudi luksuznih nekretnina predstavljamo vam ovu nekretninu koja ima spektakularni pogled na cijelu Opatiju. Te ukoliko želite razgledati ovu nekretninu, slobodno se obratite putem poziva ili putem e-maila. A mi krećemo s našim obilaskom. Spustili smo se dole u prizemlje gdje krećemo s našim obilaskom. Valja napomenuti da je tijekom izgradnje korištena najnovija tehnologija, tako da već na samom ulazu imamo pametna vrata koja se otključavaju pomoću šifre. U hodniku s moje lijeve strane je gostinska en-suite spavonica, dok s desne strane je gostinski WC. Isto tako s lijeve strane nam je moderno stubište koje nas vodi na kat gdje su spavaće sobe. Vidimo lijepi kontrast između crne metalne ograde i bijelog mramora u obliku gazišta. A u produžetku je glavni element ove vile ogroman open space prostor koji se sastoji od kuhinje, blagovone i dnevnog dijela. Dnevni dio je podijeljen u dvije cjeline. Jedan dio je prostor za druženje i možemo uživati u spektakularnom pogledu, dok ovaj drugi je za gledanje televizije. Prostor je prozračan i prostran, a to moramo zahvaliti visokim stropovima od 6 metara, što rijetko koja nekretnina ima, otvorenu galeriju i cijela južna strana je u staklenim stjenama. Valja napomenuti da je ovo Schuko aluminijska stolarija, što je najpoznatiji i najkvalitetniji njemački brend. U produžetku je blagonski stol za 8 osoba. Ovdje dok jedete možete uživati u ovom fantastičnom pogledu. I dobra je komunikacija između vanjskog i unutarnjeg dijela, zahvaljujući ovim kliznim stjenama. Kuhinja koja je kompletno namještena odiše strogim jednostavnim linijama. Kombinacijom bijele i zlatne boje postignut je efekt luksuza, a tamni tonovi pridodaju vizualnim efektima. Što se tiče kuhinje u ovakvoj nekretnini, ona mora imati kuhinski otok, tako da uz sudoper i indukcijsku ploču sa modernom napom imamo veliku radnu ploču gdje možete pripremati hranu. Dobra je komunikacija prostora, tako da dok pripremate hranu možete komunicirati sa ostalim ukućanima i pritom gledate na more, što ja mislim da je fenomenalno. Pa ajmo mi sad vidjeti napokon o čemu je to riječ i na vanjsku terasu. Slažete li se sa mnom kad kažem da ovaj pogled impresivan? Imajte na umu da se nalazimo u prizemlju i već iz prizemlja se pruža neprekidan pogled na Opatiju i Kvarner. Jedna rijetkost je to što s razine bazena, znači dok se kupate, imate pogled na more. Rijetko koja nekretnina zadovoljava taj element. Opatija je atraktivna turistička destinacija, te ljudi dolaze iz cijele Europe kako bi uživali u našem moru i ovakvim pogledima. A vi kao budući vlasnik ćete moći uživati ovakvim pogledima svakog dana. Oko ovog infinity poola, koji se prelijeva sa sve četiri strane, nalazi se velika plaža sa ležajkama za sunčanjem i vanjskim prostorom za druženje. Nama su još ostale spavaće sobe koje se nalaze na prvom i drugom katu, pa idemo to vidjeti. Spavaće sobe odijeljene su prostranim hodnikom otvorenog tipa. Kao i u prizemlju, tako i na katovima imamo istu podnu oblogu, imitacija bijelog mramora s crnim žilama. Zidovi i stropovi su stavljeni u bijeloj boji kako bi se naglasila jačina ostalih elemenata. Prva spavaća soba. Sobe nam uglavnom dišu otmjenošću gdje prevladava dizajnerski namještaj i štukature. Toplinu pronalazimo u drvenoj podnoj oblozi i velikim staklenim stjenama. Kao što smo prije rekli, svaka spavaća soba ima svoju kupaonicu i garderobu. U kupaonici je korištena ista podna i zidna obloga, što daje jedan minimalistički i moderan efekt. Kako bi se razbila ta monotonost, korištena je crna galanterija zajedno sa crnim mramornim umivaonikom.
Ovdje još imamo ugradbeni vodokotlić, viseća sanitarija i walk-in tuš. Sve sobe su nam slične, jedina razlika je u tonu boja. Tako i ovdje imamo dizajnerski namještaj, veliki bračni krevet rađen po mjeri sa velikim uzglavljem koji se prostire do stropa. Iz kreveta pruža se neprekidan pogled na Opatiju i more. Umjesto garderobe imamo veliki garderobni ormar. I kupovnica nam je nešto malo drugačija. Umjesto crne galanterije imamo zlatnu galanteriju. I uz walking tuš imamo i kadu. Ostale su nam još spavaće sobe na drugom katu. Uz to što svaka spavaća soba ima svoj balkon, imaju još jedan zajednički povećih dimenzija, gdje smo počeli sa našim videom. Pošto su ove spavaće sobe dosta slične onima na prvom katu, proći ćemo i samo brzinski. Kao što vidite, dizajnerski namještaj toplih tonova, uz dodatak štukature koje pridodaju vizualnom efektu, viseća stropna rasvjeta i neformalni noćni ormarići. Uz to svaka prostorija ima svoju televiziju i klima uređaj. S moje lijeve strane je garderoba, dok s desne strane je kupaonica. U kupaonici imamo kombinaciju zlatne i bijele boje, a razlika je u tome što nemamo walk-in tuš nego kadu. U našoj zadnjoj spavaćoj sobi, odnosno petoj spavaćoj sobi, prevladavaju sivi tonovi. Toplina se postiže drvenim podnim oblogama i velikim klisnim stjenama koje omogućavaju puno prirodnog svjetla. Isto tako kao i u prethodnoj sobi, s moje desne strane je garderoba, dok s lijeve je kupaonica sa crnom galanterijom i bijelim zidnim i podnim oblogama. To bi bilo to od našeg obilaska. Jednu stvar koju još trebamo napomenuti je ta da uz bazen nalazi se još jedna prostorija koja je za sad ostavljena prazna, tako da budući vlasnik je može urediti prema svom ukusu. Trenutačno se tamo nalazi džakuzi koji je van funkcije zato što nije sezona. Nadamo se da vam se sviđala ova luksuzna i moderna vila, a mi vas pozdravljamo do sljedećeg puta.